Koliko će predsjedniče ova vaša srijeda doprinijeti toj većoj izlaznosti? Mislim da hoće. Hoće. Jer da je bila sljedeća srijeda, onda bi bile dvije srijede zaredom neradne. A s obzirom da u javnom sektoru ima puno ljudi kojima je ostalo godišnjeg odmora, ljudi bi spavali godišnje odmore. I to je naravno legitimno i pravo svakog čovjeka. Ovo je bio još jedan mali način, mislim potpuno moja ideja da se razumijemo. Čak ni SDP nema veze s tim. Da se ipak ljude na neki način motivira. HDZ ih uvijek motivira da ostanu u doma ili da se ne pojavljuju na biračkim mjestima, osim onih koji poštuju njihove zakone.